Poznato jer sam vidjela fotografije ovog kraja. Sve je mnogo ljepše uživo nego na fotografijama. Svjetski poznatog znanstvenika i suprugu u Komiži su s radošću dočekali, odveli ih na Biševo, istim onim morem koje su davno osvajali njegovi stari. U modroj špilji uživao je Martinis u ljepoti i miru. A na obali iznenađenje. U ime svih Biševljura, ja vas imenujem danas kraljem otoka Biševa. Ponose se Komižani svojim Nobelovcem. Mogu reći da se ovdje uvijek cijenio čovjek koji je učio druge. Komiža ima Nobelovca. Je li ovo moguće? Evo, obistinila se ta moja slutnja da se to jednog dana mora dogoditi, da iz te pameti, iz tih sposobnosti nevjerojatnih mora biti da će negdje se to dogoditi. I dogodilo se. Trenutak mira i samoće u kući iz koje su mu djed i otac pošli u Ameriku preplavio je emocijama velikoga fizičara. Unfortunately, I don't speak Croatian. Nažalost ne govorim hrvatski, ni inače mi jezici ne idu dobro, ali zanimljivo mi je i samo slušati ga, jer ti su zvukovi nešto što prepoznajem iz djetinjstva. Moji roditelji povremeno su govorili hrvatski, baka i djed, drugi članovi obitelji, baš mi godi opet slušati te zvukove. Otok Vis i Hrvatska, Johna Martinisa dočekali su kako i priliči. Pokazali su mu antički vis i franjevački samostan. U Splitu je primio počasni doktorat, a u Komiži povelju počasnoga građanina. Uz titule i veliku pažnju u srcu glasovitoga znanstvenika ostat će ono najvažnije. Sjećanja na toplu dobrodošlicu i ljepotu otoka. Najbolji razlog da se na Vis i u svoju Komižu vrati što prije.